Tradiciju darivanja svojih sugrađana na Valentinovo 14. veljače nastavila i gradska organizacija HDZ-a grada Osijeka. Na središnjem Osječkom trgu Ante Starčevića HDZ-ovci su strelovitom brzinom Osječankama i Osječanima podijelili čak 800 ruža, te uz njih i slatkiše u obliku srca. Za dan Valentina HDZ već ima tradicionalnu akciju da širom grada Osijeka darujemo naše sugrađane, kako muške, tako i ženske, dane zaljubljenih, tako se barem na današnji dan treba i osjećati, jer moramo znati da je ljubav ta koja pokreće sve i vjerujem da će i ljubav i ovaj entuzijazam u gradu Osijeku sa ovim promjenama sigurno podići grad na bolju razinu. Evo, šta kažete za ovu akciju na Valentinovo? Pa meni je ova akcija jako lijepa i dobra mi je akcija. Pa jako lijepo pokazati znak pažnje na određene dane. Jako mi je drago što sam dobila poklon, dan zaljubljeni, želim sve najbolje da nam bude, da budemo živi i zdravi i sve najbolje.